Puno opasnije od šala sa slikom velike Mađarske je činjenica da Mađarska definitivno ima gospodarske pretenzije na Republiku Hrvatsku preko INE, o tom sam već govorio, preko ulaganja u Slavoniju i ozbiljna vlast, ozbiljan predsjednik vlade, ozbiljan predsjednik države bi se time pozabavili, a ne bi na to odmahivali rukom. Dakle, oni su to napravili oko samog šala, volio bi znati, odnosno znam kakav je stav i to vidimo po potezima oko mađarskih pretenzija gospodarski preko INE. Dakle, Plenkovićeva vlada je isporučila Sisačku rafineriju Mađarima i hrvatsku naftu u Mađarskoj. U Mađarsku to je puno opasnije od ovog šala sa slikom velike Mađarske. A to je normalno gledati sa šalom koji prikazuje državu Orban, Orban šalje poruku svom biračkom tijelu, nostalgija prema tim teritorijima u Mađarskoj još uvijek postoji, ali nas kao suverenu državu to uopće ne bi trebalo zabrinjavati ako mi imamo suverenu vlast koja će štititi svoje nacionalne interese. Nažalost, to ne bude.